Kojoj knjizi mogu naći dove koji se uči za rotelje koji su preselili prije četiri godine? Ja sam ovo pitanje ciljano odgodio da na njega odgovorimo. Pogledajte koliko je nama pitanje dove nepoznato da mi tražimo knjigu gdje ćemo naći dovu da dovimo za svoje rotelje koji su prije četiri godine preselili. Rješenje je da dovimo svojim riječima. Ja, rab, oprostim mojim roteljima. Ja, rab, smilujem se. Ja, rab, e, proširim kabur. Ja, rab, osvijetlim kabur. Olakša im polaganje računa na sudnjim danu, oprosti im grije, podari im džennet. Svojim riječima u našim dovama, nakon namaza, prije iftara, na noćnom namazu, na seždi, dovimo za svoje rotelje ono što im želimo od srca. Da im Allah oprosti, da im po, olakša polaganje računa, da ih uvede u džennet, da im učini prostranim kabur, da ih sačuva kaburskog zaba, da im osvjetli kabur, eto ga. Znači mi toliko puta uzet ćemo neku arapsku dovu iz neke knjižice i čitat ćemo i ne znamo ni šta učimo. Ali to piše gore naslov dova za roditelje. A ne znamo ni šta učimo. A cilj dove je baš to značenje. Da dovimo iz srca ono što je potrebno našim roditeljima.